Kaži, naše blago. Ma, kako kažeš? Hajde. Kako kažeš? Našu blago. Bravo. A kako kažeš ono planeta Zemlja? Planeta Zemlja. A kako brojiš žmurke kad igraš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sad sam klećem. Klećem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sad sam klećem. Bravo. A kako kažeš na engleskom ono? Kamionu čuvak. A kako auto? Auto koji? A kuca? Kuć dog. A maca? Maca cat. A šta još znamo? Slon? Slon elefant. A prase? Prase ping. A zgrada? Zgrada building. A čarapa? Čapa sok. A sok? A? Džus. Džus. Bravo, Vanja.